naš stav da odbacujemo kritike oporbe, osobito predvođene onom strankom čiji se doprinos rješavanju ovoga problema svodi na selfije i promoviranje kiseloga zelja. Odgovornost moje vlade i naše stranke je puno veća, puno ozbiljnija i na puno više razini i nikada se ne bi upustila u političke, jeftine, politikantske, ja bih rekao, aktivnosti koje vidim da se osim u izjavama u našim medijima koriste i na međunarodnim skupovima, a koje nimalo ne pridonose kredibilitetu stranke o kojoj riječ, niti doprinose rješavanju problema s kojim je vlada suočena. Predlažem da usvojimo ovo očitovanje. Tko je za? Tko je suzdržan? Tko je protiv? Dobro, imamo tri ministra koji su protiv, dakle kolege Orepić, Dobrović i Šprlje. Zahvaljujem, molim da to konstatiramo. Molim tajnicu vlade da pripremi odluku o razrješenju tri MOST-ova ministra. Hvala vam lijepo. Nastavljamo sjednicu vlade.